Ove nagrade rezultat su rada učenika Srednje škole Frana Bošnjakovića iz Zagreba, a za neke ste dijelom zaslužni i vi, naš partner i naši gledatelji, koji su bili dijelom godišnje kampanje udruge RTL pomaže djeci i pomogli nam da opremimo kabinet za izvođenje nastave iz stručnih predmeta modernom opremom dostojnom obrazovnog sustava 21. stoljeća. Pomogle su školi i našim učenicima pružili mogućnost da steknu znanja i vještine koje su im pomogle pri realizaciji njihovih projekata. Ovom prilikom se zahvaljujem udruzi RTL pomaže djeci, Hrvatskom Telekomu i svima koji su donirali i omogućili nam opremu ove učionice. Prije je to stvarno izgledalo, zaostalo, staromodno, računala su bila teška za pokrenut, nije to bilo onako kako bi stvarno trebalo biti, kako bi stvarno priličilo nekoj strojarskoj školi. S radovima nastalim uz pomoć nove opreme, učenici su već sudjelovali na brojnim smotrama i osvojili visoka priznanja, a ta oprema neće im samo unaprijediti školovanje, već će ih i adekvatno pripremiti za tržište rada. Koliko je važno stjecanje znanja i razvoj potencijala mladih ljudi vrlo dobro razumiju u Hrvatskom Telekomu, dugogodišnjem partneru udruge RTL pomaže djeci. Stjecanje digitalnih vještina i usvajanje digitalnih znanja je nama kao kompaniji iznimno bitno, jer time smatramo da dajemo svoj, možda skromni, ali iznimno jedan bitan doprinos stvaranju društva znanja. Kreativnost i sposobnost mladih je nešto što nas svake godine nanovo i pozitivno iznenadi, te je minimum onoga što bi mi kao društveno odgovorna kompanija trebali raditi. Ono što radimo jest omogućiti im da oni iskoriste taj svoj potencijal, da ga razviju i da nam daju da vjerujemo u svijet boljih mogućnosti. Svijet boljih mogućnosti i prilika kakve ovi mladi pametni ljudi željni znanja zaslužuju. Svijet koji oblikujemo zajedno s našim dugogodišnjim partnerom Hrvatskim Telekomom i s vama koji ste nazvali 060 9007. Hvala vam!